Ivana Rojko u Međimurskoj prirodi zaposlila se 2015. godine. Biologinja je, čuvarica prirode, a od 2022. voditeljica centara za posjetitelje, primarno Centra za posjetitelje Medvemi vodami. Što znači voditi takav interpretacijski centar? Voditi centar za posjetitelje nije samo voditi ljude kroz centar ili dočekivati ljude na infopultu, to je puno više. Vođenje centra za posjetitelje znači i da sve bude na svom mjestu. To jest da centar kao takav izgleda u najljepšem sjaju, bilo da je utorak, srijeda ili subota, nedjelja, da suvenirnica bude puna, a i tu naravno ulazi i razrada suvenira, što će se zapravo prodavati u našoj suvenirnici. Tu uključujemo i rad s brojnim dionicima, ne samo posjetiteljima, već i lokalnim stanovništvom, lokalnom zajednicom, naravno zaprimanjem mnoštva e-mailova, odgovaranje na iste, a i naravno važno je da sve tehnički u centru i funkcionira. Osim toga, centar nije samo zgrada, tu su i ljudi i svi mi zapravo koji radimo u centru trudimo se maksimalno pokazivati ljubav prema prirodi kroz ovu edukaciju i interpretaciju u centru. Kontinuirano nadograđuješ svoja znanja. Rado sudjeluješ na edukacijama, stručnim skupovima ili radionicama. Kako nove vještine i znanja primjenjuješ u provedbi aktivnosti Međimurske prirode i u samom centru Medvemi vodami? Nastojim da sve moje edukacije zapravo budu na neki način usmjerene ili prema prirodi ili prema načinima edukacije i interpretacije. Posebno ove godine, iako sam biolog po struci, pohađala sam tečaj promatranja ptica jer biolog kao takav ne može biti za sve, uvijek može biti samo za neke specifične grane, tako da eto, ove godine smo se ulovili svi mi tih ptica i moram priznati da smo svi poprilično uživali u tome, a naravno sukladno tom znanju pokrećemo sad i razne edukacije za naše posjetitelje ili čak za prolaznike kada imamo dane promatranja ptica, bilo na Marini Prelog ili na Sveto Martinskoj muri. Vrlo si kreativna i u području dizajna, oblikovala si brojne promotivne materijale Međimurske prirode, a jedan od obimnijih poslova koji si odradila ove godine to je i knjiga standarda Međimurske prirode. Koje radove s tvojim autorskim i dizajnerskim potpisom bi izdvojila kao nešto po čemu se ustanova i centar prepoznaju? Dakle, sve je to započelo sa malom kampanjicom Zlikovci u prirodi, to je bilo je o invazivnim vrstama, gdje sam ja zapravo htjela nešto uobličiti, nešto napraviti da bi ljudi ono što mi pričamo i nosili zapravo, da bi dalje širili tu istu poruku koju mi njima širimo, to je da budu ambasadori prirode. Tako da sa tim je sve počelo, tada sam se krenula baviti sa grafičkim dizajnom. Možda najljepši dizajn je jelenak, ali to je vrsta koja me nekak cijeli život prati u stopu i sa tom majicom mislim da sam na puno različitih mjesta vidjela gdje možda i nisam očekivala, a drago mi je jer upravo takve stvari zapravo potiču dalje razgovore o prirodi. Kad u Međimurskoj prirodi nešto zaškripi ili zašteka oko informatike, onda svi odmah zovu Ivanu, jer si stručnjak i maher u tome. Otkud se zapravo rodila i ta vještina? Rodila se još davno, jer od malih nogu nekako sam postala informatički pismena, ali zapravo u srednjoj školi sam se morala opredijeliti da li ću ići u gimnaziju ili ću ići u tehničara za računalstvo jer su me kompjuteri poprilično fascinirali i još uvijek me fasciniraju, ali nekak sam odlučila gimnaziju, pa onda budem znala kud ću dalje jer mogu poslije gimnazije i informatiku i biologiju, a na kraju biologija mi je se činila kao grana koja
To je zapravo grana koja se uči cijeli život i trebalo bi nama 1000 života da naučimo biologiju kao takvu, a i mnogo toga još ne znamo, tako da mi se činila možda malo zahtjevnija, a tu su uvijek kompjuteri negdje sa strane i uvijek će nas pratiti i prate nas u stopu. Uz supruga i sinčića od 2 godine, ekipa Međimurske prirode ponekad se pita kad pronađeš vrijeme za san. Šalimo se malo, ali doista što radiš kad ne radiš? Što radim kad ne radim? Često idem u prirodu, opet, ali planinarim zapravo sa suprugom i sa malim djetetom. S obzirom da sam još uvijek u duši dijete, volim se igrati društvene igre, tako da se volimo okupiti i provesti noć u igranju društvenih igara.